Predsjednica Europske komisije boravi u posjetu Bosne i Hercegovine, a tijekom poslijepodneva posjetila je Jablanicu i područja pogođena poplavama i klizištima prije nešto manje od 3 tjedna. Days after the disaster. Evo, ja sam danas ovdje 20. dan nakon nesreće koja je pogodila ovo područje. Evo, čak i nakon toliko dana i dalje je bolno vidjeti i posvjedočiti iz prve ruke svim dešavanjima na ovim područjima i razmjere ove nesreće. Naravno, prije svega moram reći da su u mislima sa svim onima koji su stradali. Naravno, izjavljujem saučešće porodicama i prijateljima onih koji su ostali iza njih. Evo, čuli smo da se, nažalost, sve ovo dešavalo u sred noći, gotovo da nije bilo ni nikakve ni prilike ni mogućnosti za spas stanovništva ovog dijela. Kažem, zaista, evo, nevjerovatno je vidjeti iz prve ruke sve ono što se dešavalo. Međutim, sa druge strane, isto tako znate da Evropski mehanizam civilne zaštite je odmah aktiviran, pružena je podrška i koristim priliku, naravno, da se zahvalim svim volonterima, ali također i pripadnicima oružanih snaga koji dolaze iz različitih zemalja koji su došli ovdje da podrže, da pruže podršku sa svoje strane. Evropska unija je svakako tu uz vas i to ne samo u ovom kratkoročnom periodu ovog perioda prvog odgovora, već naravno i u dugoročnijem periodu u smislu sanacije, obnove, odnosno vraćanja života ponovo u ova područja. Vi ste naš prijatelj, partner, zemlja koja ima status kandidata i evo svakako stojimo uz vas. And Europe is with you. Thank you so much. Von der Leyen je poplavom pogođena područja obišla s predsjedavajućom vijeća ministara Borjanom Krišto, premijerkom HNŽ-a Marijom Buhač, načelnikom Jablanice Damirom Šabanovićem te s predstavnicima lokalnih i regionalnih vlasti. Ono što je ključno u ovom trenutku i što zasigurno znamo da ćemo mi kao zemlja koja je otvorila pregovore imamo mogućnost aplikacije na Europski fond solidarnosti. Hoćemo li uspjeti toj aplikaciji, hoćemo onoliko koliko budemo ozbiljni i predani ovom zadatku. Ono što je činjenica da mi imamo 12 tjedana od same nesreće za tu aplikaciju, nama su prošla već 2 tjedna, čeka nas jedan veoma ozbiljan i jedan veoma opsežan posao kako bismo popunili samu aplikaciju, a tek onda krenuli u smislu ostvarivanja tih sredstava. Ja vjerujem da mi to možemo, da znamo i da ćemo na koncu uspjeti. Ono što se pokazalo kao bitno u jednoj ovako teškoj situaciji, da smo došli u pregovorima s Evropom na ovu razinu na koju smo došli i da nam se upravo od istog razloga otvorila ova mogućnost angažiranja mehanizma civilne zaštite, a evo sad idemo i korak dalje, otvara nam se mogućnost aplikacije na fond solidarnosti. Mislim da je to danas i ključna poruka ove posjete, da je Europa s nama, da je uz nas, pokazali su i do sada da su nam prijatelj, ali evo na ovaj način ja smatram da su pokazali i da nas u ovoj katastrofi neće ostaviti same. I uistinu se evo koristim prigodu da se zahvalim i samoj predsjednici Europske komisije, ali svima onima koji su gradili put Bosne i Hercegovine na ovom putu. I evo nadam se da će i ova situacija biti poruka svima nama da moramo biti dio europske obitelji, da moramo proći ovaj put. Naravno, ovdje je rano govoriti o ciframa, ali očekujemo pomoć. Ambasador Soreka je obećao pomoć i evo vidimo da je tu predsjednica Europske komisije, što znači da je pomoć blizu. Evo što se još može očekivati u narednim danima kada riječ o sanaciji? Vidimo da se stalno radi, međutim i dalje ima jako puno posla. Naravno, nažalost, ali imamo puno posla, veliki posao je do sada urađen, nastavljamo dalje, radimo, raščišćavamo, moramo vratiti život u neke normalne tokove, pravit ćemo, gradit ćemo i niko neće ostati bez pomoći. Komentirao je Šabanović i sporni kamenolom. Općina ne može dati dozvole za rad kamenolom. Općinsko vijeće je 2016. postiglo mišljenje za dodjelu koncesije. Tako, da li je još... Postupak koncesije vodi kantonalno ministarstvo privrede, sve je poznato oko kamenoloma, a vodi se istraga. Europska unija će pomoći Bosni i Hercegovini, a točan iznos daće se sutra nakon sastanaka u Sarajevu.